u kontekstu najavljenih izmjena Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti valja istaknuti da policija i prije toga i od početka nastupanja epidemije redovito u okviru svoje nadležnosti provodi i nadzor, između ostalog, nad poštivanjem odluka Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske. Vezano za najavljene izmjene zakona, posebno valja istaknuti da se u konkretnom slučaju ni na koji način policiji ne daju nikakve nove, uvjetno rečeno, ovlasti iz jednostavnog razloga što policijske ovlasti i nisu propisane tim zakonom, nego općim propisima, prvenstveno tu mislim na Zakon o policijskim poslovima i ovlastima, a kod pojave osnova sumnje u učin kaznenog djela, odnosno prekršaja, primjenjuju se odredbe Zakona o kaznenom postupku, odnosno prekršajnog zakona. Policija je i do sada intenzivno poduzimala mjere s ciljem provjere pridržavanja propisanih sigurnosnih mjera odluka Nacionalnog stožera, a u okviru najavljenih izmjena zakona doći će samo do toga da će sigurnosne mjere koje propisuje odluka stožera biti ugrađene u taj zakon. Također valja istaknuti da se ovdje samo radi o proširenju kruga osoba koje će sada moći primjenjivati nadzor nad tim sigurnosnim mjerama. Do sada su to bili inspektori državnog inspektorata, a sada i inspektori drugih tijela državne uprave, pa tako i policije. Kao i kod dojave za svako drugo potencijalno kazneno djelo, prekršaj ili neku drugu kažnjivu radnju, poduzet će se mjere i radnje s ciljem provjere prvo istovjetnosti, odnosno točnosti takvog navoda, jer ne možemo isključiti situaciju da ta dojava bude netočna, lažna, pa čak i zlonamjerna. U pogledu djelovanja kolega inspektora drugih tijela državne uprave, vaše konkretno pitanje se odnosi na ravnateljstvo civilne zaštite. U uvodnom dijelu sam rekao da su dionici koji su ovlašteni provoditi nadzor nad odlukama Stožera civilne zaštite između ostalog i oni. Naravno da će njihovo djelovanje biti u granicama njihovih ovlasti, a ovlast provjere istovjetnosti, teže ovlasti koje se tiču zadiranja u ljudska prava ima isključivo policija, odnosno policijski službenici, što znači da oni ukoliko u svojem radu, govorimo za inspektore civilne zaštite, naiđu na poteškoće i probleme koje ne mogu samostalno riješiti, u svakom trenutku su ovlašteni zatražiti pomoć policije koja će takvu pomoć pružiti.